Dobar dan, ja sam Karmen Prnjac i pobjedila je ideja našeg razreda za projekt Duru. Pobjedila je ideja da smo u iznosu od 20.000 kuna stavili smo nove kompjutere u informatičku učionicu, stavili smo novo računalo i printer u čitaonicu, time da se djeca mogu njime koristiti za neke projekte koji su im potrebni za školu. Te nama je zaista dosta bilo dobro glasanje i zapravo kad smo to radili u učionici, jer i voditelji su bili jako dobri i sve nam se svidjelo. I radujemo se novim šestašima i novim njihovim idejama za našu školu, te nastavljamo s ovim projektom sljedeće godine. Projektu mi se najviše svidjelo kad smo glasali, kad smo mogli birati svoje ideje što želimo. Meni se najviše svidjela atmosfera kad smo birali sa B razredom i to veselje kad smo dobili ove sve klupe i ploču i kad smo prvi put izašli na to. Meni se svidjelo što smo mi mogli birati što ćemo staviti ovdje u vanjsku učionicu i nekako mi se ta atmosfera dok smo mi to radili, to mi se sve svidjelo. Ja se radujem što će iduća generacija proživjeti ovo što smo i mi proživjeli, ovu atmosferu i veselje. Pa mi smo se odlučili za ovaj projekt zato što smo htjeli da imamo zabavu. Svi učenici, ne samo koji su glasali za nas, nego i srednja škola se isto zabavljaju ovdje i lijepo im je i nadam se da će i sljedeće godine biti isto ovako. Nadam se da će naša škola sudjelovati opet u projektu i doprinijeti kvalitetnijem školskom životu. Podsjetili su nas predstavnici Dure u projektu obnavljanja naše vanjske učionice. Naša vanjska učionica je prije samo bila, ovo je tu betonske klupe, a sada imamo ploču, betonski pod sa pločama i imamo ove plave stolice. Naša ploča nam vrlo služi ovdje i vrlo nam pomaže kad smo vani. Ovaj projekt je bio vrlo lijepo iskustvo. Tijekom lijepog vremena, a naročito pandemije, voljeli smo imati nastavu u prirodi. Sada je to još ljepše uz obnovljenu vanjsku učionicu. Zahvaljujemo svima koji su pomogli u realizaciji projekta, ekipi iz Dure te organizatorima. Mi smo imali projekt za participativno budžetiranje. Mi smo ovim završenim rezultatom bili jako zadovoljni. Bilo nam je zabavno dok smo radili plakate i birali koji ćemo dio škole obnoviti. I sretan sam što sam obnovio učionicu sljedećim generacijama. Ove školske godine svi 6. razredi su sudjelovali u projektu participativnog budžetiranja u kojem smo imali budžet do 20.000 kuna i mogli smo uljepšati našu školu. Jako smo zadovoljni ovim projektom i nadamo se da smo uljepšali školu sadašnjim i budućim generacijama. Ja mislim da je naša ideja školskog kina bila najbolja, jako sam sretna što je ona pobjedila, jer mislim da svi učenici, pa čak i neki nastavnici je mogu redovno koristiti, na primjer tijekom sata razrednika za gledanje nekih filmova, dokumentaraca i slično. I jako sam zadovoljna kako je ovo sve ispalo i sa cijelim projektom. Ja se slažem sa svojom prijateljicom i također bi nadodala da je odlično što učenici mogu sudjelovati u financijskim odlukama. Sviđa mi se realizacija ovoga plana, pogotovo klupe. Puno više provodimo vremena u prirodi i slavimo ovdje rođendane i odmaramo. Meni je jako drago što i mi učenici možemo sudjelovati u ovakvom projektu, jer mi jako puno vremena provodimo u školi i mislim da zaslužujemo šansu da odlučujemo o ovakvim stvarima. Što se financijske strane tiče, bilo je izazovno raspolagati s tolikom količinom novca
Do sad nismo bili u mogućnosti to napraviti, ali evo to nas sve čeka u životu, tako da se dobro pripremiti. Ovo su naše sprave, to je naša ideja da poboljšamo što više tjelesnih aktivnosti, zašto mislimo da sada u novo doba da su svi stalno na ekranima, mobitelima, televizijama, monitorima i slično, pa želimo da barem jednom ispred škole ili za vrijeme odmora barem malo odrade nešto od ovoga, te da im se svide ove sprave, zato što mislimo da je ovo sve što treba biti, što im je dovoljno za par minuta tjelesnog ponavljanja i slično, te želimo što više sudjelovati u svakodnevnom vježbanju.